Svakoga dana kroz teniski centar u Perivoju Kralja Tomislava u Osijeku prođe 200 građana, bilo da je riječ o sportašima svih uzrasta ili pak rekreativcima. Kompliciran posao predbilježbe i rezervacije slobodnih termina od sada bi trebao biti puno jednostavniji zahvaljujući aplikaciji. Je Tenis Plus aplikacija putem koje se svi naši sugrađani, svi klubovi mogu rezervirati svoje termine i trenutno imamo preko 250 registriranih korisnika tenis centra. No tu novostima, kada je riječ o ovom teniskom centru, nije kraj, jer u novu sezonu ušli su s puno kvalitetnijom infrastrukturom vrijednom 33.000 eura. S obzirom na velik broj korisnika centra, produžavanje radnog vremena izvrsna je opcija. Na nekim teniskim terenima je stavljena nova LED rasvjeta, čime je i produžena sezona gdje djeca mogu i duže trenirati. Na terenima gdje je postojala do sada rasvjeta je stavljena nova, obnovljena. Također napravljen je i novi teren za djecu sa zidom. Kao što možete vidjeti, i ugostiteljski objekt je suvremeniji i noviji. Što se tiče zatvorenog objekta, obnovljena je stolarija, postoji idejno rješenje kako on treba izgledati u budućnosti sa novim sadržajima. U teniskom centru u Perivoju Kralja Tomislava, kojega koriste dva kluba, nositelj kvalitete Tenis klub Tenis Talents i Tenis klub Osijek, sada ima 9 zemljenih terena i jedan betonski. Potpuno smo obnovili, isfrezali i navezli Tenis City, uredili naše terene gdje je, evo, prije nepunih mjesec dana je održan ITF turnir koji je prošao fantastično. Ono što je važno naglasiti da uz nove mreže, uz nove linije, napravili smo i zaštitne mreže za naše najmlađe, tako da je tenis centar apsolutno siguran za sve korisnike. Osijek je grad sporta i sportskih rekreativaca, a dijapazon vrlo širok, o čemu svjedoči i brojna ulaganja u sportske terene. Nedavno smo na Olimpiji prvi puta od 1980. napravili prvu pravu temeljitu rekonstrukciju Olimpije. Napravili smo dječje igralište na Sjenjaku, košarkaško igralište na Sjenjaku. Zajedno sa županijom smo nedaleko odavde kupili i Iktus, gdje ćemo uskoro predstaviti i rješenje. U budućnosti planiramo raditi igralište na Vijencu Murse u Donjem gradu, tako da ulažemo u naša igrališta, u naše objekte i tako ćemo nastaviti u budućnosti. Budući da nam je ljeto i napokon stiglo, gradonačelnik je za sutra najavio i obilazak Copacabane, pri čemu će javnost moći saznati o ovogodišnjim planovima, ali i aktualnoj situaciji vezanoj uz nastavak obnove bazenskog kompleksa.